www.rhzk.hr. U emisiji Sport ponedjeljkom vraćamo se u subotu i odlazimo u Krapinsku sportsku dvoranu, gdje je po prvi puta gostovao projekt Pokreni se, koji je pokrenut 2011. godine, a s ciljem osvještavanja ljudi i poticanja na vježbanje za zdravi i sretni život, neovisno o dobi i spolu. Pokrenuli su se Zagorci ove subote, a mi smo posjetili sportsku dvoranu te popričali sa autorom projekta i trenerom. U Krapini je po prvi puta u tijeku projekt Pokreni se. Pričamo sa autorom samog projekta, Tonijem Dabinovićem. Toni, dobar dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan. Evo, po prvi puta ste u Krapini. Gdje je do sada ovaj projekt sve gostovao? Pa, završili smo ljetnu turneju koja je krenula u Dubrovniku, nastavila se u Puli, Zadru, Hvaru i u Zagrebu, a ovaj kontinentalni, odnosno jesensku turneju započeli smo u Osijeku prije 2 tjedna i evo sad smo u Krapini. I kako ste zadovoljni odazivom u Krapini? Postoji li interes za ovakvim projektima? Pa evo, jako smo zadovoljni, dakle dvorana je ispunjena do posljednjeg mjesta. Moram primijetiti da je puno više mladih ljudi u Krapini nego u ostalim gradovima, dakle, ali to je dobar znak jer na mladosti ostaje sve, tako da evo, pred Krapinom je svjetla budućnost po tom pitanju. To nam je drago čuti, a kako ste program pripremili za danas? Pa nakon dijagnostike koju su prošli određen broj vježbača, profesor Milanović iz biotreninga održat će predavanje o dijagnostici, zatim nutricionistkinja iz definicije hrane također u savjetovanje imat će kratko predavanje i onda naš kineziološki tim s Marijem Manićem Kremićem na čelu odradit će edukacijski trening. Hvala vam, Toni. S nama je i trener Mario Anić Kremić, kojeg ćemo upitati kako mu se sviđa u Krapini i zapravo o kakvim je vježbama riječ. Pa evo, u Krapini mi je stvarno super. Moram priznati da se nisam nadao tolikom odazivu, kao što je Toni spomenuo, uglavnom su mladi ljudi i iznimno mi je jako drago zbog toga. Što se tiče treninga samoga, trening se znači bazira sa vlastitom težinom, gdje nema nikakvih pomagala, utega, rekvizita, znači doslovno manipulacija tijelom. Jer često danas se susrećemo, zapravo danas više je sjedilački način života nego najaktivni način i to ćemo pokušati promijeniti ovim tipom vježbanja. Što biste savjetovali ljudima kako se najbolje brinuti za svoje fizičko zdravlje? Pa evo, kao prije svega, one neke normalne, zapravo tradicionalne preporuke su 3 puta tjedno po nekih minimalno pola sata vježbanja. Naravno, koliko neko može više, ne škodi, jeli. Tako, znači, samo baviti se tjelovježbom i naravno treba paziti na prehranu. Upravo tako, gospodo, puno vam hvala i što drugo reći nego pokreni se. Hvala vam. Hvala vama.